leže u bolnici. Narušena zdravlja žali što svi sudionici akcije nisu postupili profesionalno kao on. Puno sam truda uložio i vremena. I u krajnjem slučaju, ako ćete, kao gospodarstvenik, mogu reći se stalo. Za boravak u pulskoj bolnici krivi jedan telefonski poziv. Ne želeći imenovati osobu koja ga je zvala, optužuje ju za tretman koji trenutačno ima. Osoba koja me znala, zna da me zvala, ja smatram da je možda trebalo pokazati malo više razumijevanja i pažnje za moje liječenje. Napravo informacijama koje smo dobili,